sisati, bez obzira na visoku temperaturu. Temperaturu možete sniziti tabletama paracetamola. Pijte puno tekućine i odmarajte se. Između podoja na dojku stavljajte hladne obloge za olakšanje bola i smanjenje upale. Neposredno prije podoja i za vrijeme podoja možete staviti topli oblog na dojku, kako bi se kanalići opustili. Radi li se o bakterijskoj upali, temperatura se možda neće spustiti niti nakon 24 sata iz svega što poduzimate za rješenje mastitisa. U tom slučaju trebali biste posjetiti liječnika koji će vam prepisati antibiotik uz kojeg i dalje možete dojiti. Ako je uzrok začepljenja takozvani blister, mala bijela nakupina mlijeka na vrhu bradavice koja stoji na izlazu kanalića, liječnik vam je može pomoći probušiti kako bi mlijeko moglo teći. Jedan od strahova mladih majki vezan uz dojenje je da će ih dojenje vezati uz dijete, odnosno uz kuću. Prava je istina da dojiti možete gotovo svugdje. Dojenje u javnosti danas nije tako rijetka pojava i čim se osjetite dovoljno oporavljenom poslije poroda da prošećete s djetetom, ne brinite hoće li vani biti gladno i tražiti dojku. Vjerojatno hoće. Ne morate se tada ustručavati podojiti dijete. Dojke su namijenjene dojenju i najprirodnije je ponuditi ih djetetu. Ako vam je neugodno, znajte da su ružni komentari vrlo rijetki. Dojka se niti ne vidi od djetetove glavice i većina ljudi neće ni primijetiti što radite. Nagrada je prekrasan osjećaj slobode. S isključivo dojenim djetetom možete kamo i kada želite. U duge šetnje, planinarenje, na putovanja, roditeljske sastanke, predavanja. Bez dodatne ambalaže, bočica i pribora za pripremu, mlijeko je uvijek tu na dohvat malih ustiju. Primarna funkcija dojke je u stvari dojenje. Međutim, u našem društvu su dojke prvenstveno namijenjene za seksualni užitak. I zato mnoge žene kad postanu majke i onda pokušaju dojiti, mislim da imaju taj stalno osjećaj da trebaju se negdje zakloniti, da to ne smije biti javno zato što je seksualno i tako dalje. Dojenje je hranjenje, to je oblik hranjenja. Dakle, kao što kad jedemo, mi volimo jesti u društvu i to je nekakva funkcija koja ljude zbližava i osnažuje nas i normalno je da jedemo zajedno. Tako bi bilo i trebalo biti normalno da djeca isto kada doje mogu biti prisutna i da jednostavno oni zadovoljavaju tu svoju potrebu za hranjenjem. Treba jednostavno češće na neki način educirati ljude o tome da je to jedna prirodna stvar koja je potpuno normalna u tramvaju, na autobusnoj stanici, bilo gdje, na bilo kakvom javnom prostoru. Sad, ukoliko se ljudi izgražuju nad time, to je problem tih ljudi, ne majke koje doje. Za nošenje djeteta i osiguravanje intime za dojenje van kuće svakako preporučujemo maramu za nošenje. To je jedina nosiljka u koju možete stavljati dijete već od 1. mjeseca, u kojoj možete dojiti, a koja se i poslije može prilagoditi za nošenje velikog djeteta. Ugodna je i za mamina leđa i za dijete, a vrlo je praktična jer su vam ruke slobodne. No potrebno je pripaziti da se dijete koje još samostalno ne sjedi ne nosi u marami u sjedećem položaju. Često ćete čuti savjete o tome koju hranu trebate izbjegavati dok dojite. Istina je da mama koja doji može jesti sve što i inače smije jesti. Zdrava i uravnotežena prehrana voćem, povrćem, žitaricama i bjelančevinama uz pijenje dovoljne količine vode ono je što mami treba, ali neće utjecati na količinu ni kvalitetu mlijeka. Okus mlijeka mijenja se s majčinom prehranom te tako pripremate dijete na susret s krutom hranom i novim okusima. Ono što ne biste smjeli raditi dok dojite je konzumiranje alkohola, cigareta, droga, velikih količina kofeina i lijekova koji ne idu uz dojenje. Sve to sadrži sastojke koji dolaze u majčino mlijeko i štete djetetu. Čak i pivo koje se često pogrešno preporučuje za povećanje količine mlijeka zapravo može samo štetiti djetetu. Ne možete li se odreći pušenja ili kave, zapamtite da je bitno biti umjeren, te da je dojenje i u tim slučajevima još uvijek zdravije nego nedojenje.
Svjetska zdravstvena organizacija preporučuje isključivo dojenje prvih 6 mjeseci. Dohrana tek nakon prvih 6 mjeseci. Međutim, kao i u svemu, tako i taj savjet relativan. Zbog toga što neka djeca će biti spremna za dohranu nakon 6 mjeseci, neka druga će biti spremna i malko ranije, a neka neće biti spremna još niti sa 9 mjeseci. Dakle, tu je potrebno osluškivati potrebe i mogućnosti djeteta i zbog toga je neobično važno da roditelji svoje dijete dobro poznaju. Dohrana jest samo dohrana, znači hrana koju isprobavaju uz majčino ili adaptirano mlijeko, ovisno o tome da li dojite. Ne treba žuriti sa dohranom ni u kom pogledu, zbog toga što prerana dohrana može dovesti do kasnijih zdravstvenih problema u odrasloj dobi. Djeca pokazuju određene znakove da su spremni za drugu hranu i tako što gube refleks guranja jezikom van ako im stavite žličicu u usta ili bilo što drugo. Sjede uz oslonac, mogu možda i sami dohvatiti nešto i staviti u usta i pokazuju znakove zainteresiranosti za hranu. Ukoliko djetetu dajete drugu tekućinu uz nadohranu, to možete isto tako činiti uz pomoć šalice. Dakle, nekakvi dodatni rekviziti, dodatne dudice ili bočice neće vam biti potrebne. Majčino mlijeko je jedina hrana koja je potrebna djetetu do 6. mjeseca života. Nakon toga dojenje bi trebalo nastaviti uz davanje druge hrane, a to može potrajati sve do 2. godine starosti djeteta ili čak i duže. U našem društvu dojenje se najčešće pokušava ograničiti na najviše godinu dana, nekad nažalost čak i na kraće razdoblje. Negativni stavovi uvriježeni u društvu na taj način ometaju dojenje u vrijeme kada još može biti korisno za majku i dijete. Neka se ne boje, neka uživaju u tom predivnom činu i u svojoj sposobnosti da pruže djetetu zaista sve što treba, barem prvih punih 6 mjeseci života, a nakon toga prema preporukama Svjetske zdravstvene organizacije sada zagovaramo da majke nastave dojeti do 2. godine, pa čak i duže ako majka i dijete to žele bez ikakvih štetnih posljedica, dapače, što dulje to bolje. Dugo dojenoj djeci upravo trenuci dojenja mogu predstavljati bazu oko koje će graditi svoju sigurnost. Mlijeko majke koja doji duže od godinu dana ne gubi ništa od svoje vrijednosti. Još je uvijek zaštita djeteta od alergija, sadrži majčina antitijela, a prehrambena vrijednost čak se i povećava. I djeca imaju svoja prava i svoje potrebe, samo zato što ih ne mogu izreći, to se često zaboravi. I onda sve krve majke, bake u najboljoj namjeri želeći da majci bude lakše, misle samo na majčine potrebe, zaboravši pritom na prirodne djetetove potrebe koje treba poštivati. A zna se da ta oralna faza, ta faza gdje dijete baš osjeća potrebu za tim bliskim kontaktom, traje do 3. godine. Sad neka djeca ranije se odvoje, da, neka kasnije. Kod malog djeteta možemo vidjeti da ga dojenje smiruje i zadovoljava njegovu glad, da nakon dojenja mirno zaspi. Veće dijete je u stanju izraziti riječima i gestama svoje emocije vezane uz dojenje. Sreću. Jesi? Jesi gotova? Ne? Tate, vaša uloga u uspjehu dojenja je velika. Vi ste ti koji mami i djetetu možete stvoriti okoliš prijateljski dojenju i svojom podrškom biti ključna karika u trenucima kad je mama osjetljiva i nesigurna. Bilo bi dobro da znate o dojenju sve što zna i mama i da ste uvjereni u dobrobiti dojenja. Zrinka se pripremala prije poroda i ja sam bio dio te priče već prije samog događaja i poroda i dojenja kasnije. Znači, sigurno je ta priprema bila ogromno važna. To nema uopće dileme. Vaša sumnja u mamu i pitanja tipa jesi li sigurna da imaš dovoljno mlijeka mogu biti prilično teške za nju, čak i razlog odustajanja od dojenja. Zapamtite da su mama i dijete ti koji moraju odrediti kako često i koliko dojiti. Nisam ni u jednom trenutku postavljao u pitanje dojenje
Dakle, smatrao sam to prirodnim, nisam uopće niti razmišljao o nekakvoj nadohrani, o nekakvoj umjetnoj hrani ili bilo čemu drugom. Ne morate se osjećati isključeno. Vi ste u djetetovu životu jako važna osoba. Nemojte propustiti te prve trenutke povezivanja. Kupanje djeteta, mijenjanje pelena, nošenje i što više fizičkog i emocionalnog kontakta postaju nezaboravni trenuci s vašim djetetom. A preuzimanje kućanskih i ostalih poslova dok mama često mora dojiti najbolja su pomoć dojenju. Vrlo je važno da od početka je majka svjesna da njoj treba jedna mirna atmosfera, da joj ne trebaju gosti svaki dan. Znači da u obitelji trebaju napraviti jedan raspored pomoći, a goste će primat nakon 3 tjedna ili mjesec dana. Kad se ona fizički oporavi i kad se s tim djetetom uspostavi određeni ritam prehrane i spavanja i kad se i ta obitelj nauči funkcionirati s tim novim članom obitelji. Ta tehnička pomoć supruga u prvom redu, zatim baka, sestre, prijateljice, je ta da će oni si rasporediti, napraviti jedan raspored od kad do kad će koji biti na raspolaganju, odnosno pomoć. Tehničke stvari, znači kuhanje, pranje, peglanje, odlasci u dućan, nabavka stvari, pomoć supruga kod držanja djeteta dok ne zaspi, kod držanja djeteta dok podrigne, pomoć pri njezi dojenčeta. Sve ono što supruga, odnosno žena, majka ne može napraviti u trenutku kad doji, ostaje dakle na meni, odnosno na supruga da napravi. Dovoljno je opisati situaciju u trajanju od 3 sekunde kad možda zvoni na vratima, zvoni telefon, kipi ručak i starije dijete nešto želi. A ako supruga doji, onda se ne može ničim od sebe tom posvetiti i tu sam ja. Također je dobro da se pobrinete da osobe koje su negativno raspoložene prema dojenju ne zamaraju mamu. Po logici stvari je otac, odnosno suprug prvi do majke, znači njena najbliža i najvažnija okolina osim djece. U tim situacijama nesigurnim, koje mogu biti potencirane nekakvim negativnim atmosferom, negativnom sa strane iz vanjske okoline, otac ima zadatak očuvati mir i amortizirati taj eventualni negativni vanjski utjecaj. Djeca s bakama i djedovima od prvih dana imaju posebnu vezu. Dok uživate s vašim unučetom, briga o majci u prvim tjednima može biti od neprocjenjive važnosti. Možete joj biti podrška u njezinim naporima oko dojenja, rasteretiti od kućanskih poslova kako bi mogla opuštenije dojiti i više se odmarati. Tako ćete najbolje pripomoći i uspjehu dojenja. Osim podrške bliskih osoba, u različitim periodima može biti važna dostupnost pomoći i podrške dojenju od drugih majki sa sličnim iskustvima, pa i stručnih osoba, zdravstvenih djelatnika ili savjetnica o dojenju. Svakako preporučujemo da se što prije nakon poroda uključite u grupu potpore dojenju. Takve grupe vode patronažne sestre ili majke savjetnice za dojenje. Odlično su mjesto za razmjenu iskustava s drugim majkama i dobivanje pomoći kod konkretnih problema. Manje više živimo dalje od svojih roditelja, svojih baka ili djedova, usmjereni smo jedni na druge. I sad kad jedan tako mladi par dobije dijete, jako je teško kad si sam. Kad možda među svojim prijateljima još nemaš majke koje imaju svoju djecu, koje su dojile, kad nemaš gdje dobiti nekakvo iskustvo, kad nemaš gdje u krajnju ruku vidjeti ženu koja doji, što je jako rijetko u biti do sad bilo i vidjeti. Jedino što smo vidjeli, ja osobno što sam vidjela ženu koja doji, to je bila Romkinja. Najmlađi sam član svoje obitelji, tako da nisam vidjela svoju braću i sestre kad ima majka dojela. To je bilo
meni kad sam krenula znači, u to svoje majčinstvo, bio je jedan baš veliki šok, ono, pa stani, nikak nisi vidio nikog kako doji.